U redu. Gospodine predsjedavajući, još uvijeka, gospodine načelniče, uvaženi vijećnici, poštovani gosti, selam alejkum. Ovako, ovdje ću iznijeti činjenicu da ste, gospodine predsjedavajući, prekršili Poslovnik o radu, član 76. Predsjednik ili predstavnik kluba može zatražiti pauzu po jednom pitanju u ime kluba koje ne može biti duže od 10 minuta. Pauza duža od 10 minuta odobrava općinsko vijeće. Po nastavku sjednice nakon pauze predsjednik ili predstavnik kluba može iznijeti stav kluba. Gospodine predsjedavajući, stav kluba. A nikako nastaviti sa glasanjem i u ovom slučaju, gospodine predsjedavajući, bilo bi moralno da vi dadnete na glasanje svoj mandat i imate 16 i Bože moj. Dobro, zahvaljujem. Doista imajući u vidu da jednostavno čim smo nastavili tok sjednice, da ste toliko počeli dizati ruke da ja jednostavno niste mi mogli dati da ja iznesem stav poslije pauze. Inače, stav poslije pauze održanog kluba nezavisnih kandidata stranke demokratske pod imenom Stranka demokratske aktivnosti smo zaključili da trebamo nastaviti. Sačekaj, gospodine Luliću, stanite, učite se malo demokratiji, polako. Poslije završenog kluba mi smo zaključili da trebamo nastaviti ovu sjednicu, upravo uvažavajući interes građana kroz dnevni red koji je predložen na današnjoj sjednici, a po Poslovniku o radu u skladu sa članom 84 stav 3 poimenično glasanje se obavlja ako predsjedavajući ocjeni da je to potrebno kako bi se otklonile sumnje u tačnost rezultata glasanja. Znači, Poslovnik ovog općinskog vijeća u članu 84 stav 3 kojeg sam pročitao meni dozvoljava pravo, omogućava mi pravo da prozivkom se izjasnimo o određenim stvarima, u konkretnom slučaju o izglasavanju dnevnog reda. Znači, to je, i mi smo imali pauzu od 5 minuta ili ćemo još završiti ove replike. Izvolite, gospodine Stranjac. Evo ja moram ponovo po pitanju Poslovnika, gospodine predsjedavajući, ja sam jednom tražio, od tebe još jednom tražim da ovu sjednicu vodite u skladu sa Poslovnikom. Bilo bi dobro. Ja razumijem, malo je napeta situacija, nervoza je, da se nekad omakne to. Gospodina sekretara također molim da ovo su posebne situacije, da vodi računa i da prati predsjedavajućeg kad nešto govori, da li je to u skladu sa Poslovnikom ili nije u skladu sa Poslovnikom. Ovdje kada spominjete klub nezavisnih vijećnika, samostalnih vijećnika, ja to poštujem i to je poslovnički, znači i zakonom, izbornim zakonom to je omogućeno. Međutim, spominjati ovdje klub novoformirane AZDA stranke je protivno izbornom zakonu. Zato što ta stranka nije učestvovala u takmičenjima za izbore. To ste vi, predsjedavajući, vrlo svjesni toga. Vi ste, što se tiče politički, puno jači od mene, puno bolje radite tu politiku i vještiji ste u tome i vi to znate. Vi to ne radite zato što ne znate, nego vi to upravo radite zato što to znate. Međutim, ja vas upozoravam da izborni zakon to ne toleriše. Znači, svi oni koji su učestvovali, takmičili se u izborima, mogu osnivati klubove. Vi morate sad osnovati klub BOS-a, osnovati klub neke druge stranke koja je učestvovala u takmičenjima, međutim, ne možete osnovati klub AZDA stranke. Možete osnovati klub samostalnih vijećnika i ja bih zaista molio da se u tom duhu i ponaša. Vi kao samostalni vijećnici sebi izaberite predsjednika, djelujte tako, na takav način, međutim, niste se borili u utakmici za ovo općinsko vijeće, ta stranka, i ne možete formirati klub. Gospodine Stranjac, da vam odmah odgovorim. Ja, ako hoću da nazovem svoj klub svemiraca, ja na to imam pravo. Prema tome, nemojte, molim vas da vi meni sad, vi kako ste krenuli, vi bi sad meni naredili kako ću i djeci nadivati imena. Nemojte, to je moje i ustavno i građansko i ljudsko i svako pravo. Ima,
evo ovdje Ramiz Ružnić, pa Irfan Lulić, pa Ređo Stranjac, a prije toga, poslije Ramiza je, gospodin Prošić. Evo, upalit će se, pa moram ja. Da ja repliciram gospodinu predsjedavajući. Moj predsjedavajući, da ja tebi nešto kažem. Prvo, moraš ti zvati svoj klub kako god ti hoćeš. Ali ga službeno ne možeš zvati tako kako si mislio zvati. Ne može. Ne može ni u zapisniku da stoji da je klub vijećnika AZD. Ne može. To ne može zato što vam to poslovnik i zakon, u izborni zakon ne dozvoljava. ASDA. Ne dozvoljava ti zakon. Izborni zakon ti ne dozvoljava, čitaj zakon. Molim te sekretare, morat ćeš ovo malo pojasniti svom predsjedavajućem. Moraš. I gledajte, ja nemam ništa protiv. Vi ste svoje rekli. Vas 10 nezavisnih vijećnika. Vi djelujte kako hoćete. Ali nemoj da ovo se govori nešto što je protiv zakona, znači protiv zakona, izbornog zakona Bosne i Hercegovine. I druga stvar. Ja, kad sam rekao ovdje vijećniku Aliji Beširu da se mijenja situacija iz dana u dan, u to sam siguran 100%. Ovo je jedna velika prevara, ali do oktobra mi ćemo to raščistiti, očistiti i nemoj se Beširović puno veseliti, mi ćemo neke stvari riješiti vrlo brzo. Gospodin Lolić, odustaješ? I ti, ne odustaješ? Ja ne odustajem, nažalost. Da je neka druga tematika u pitanju, ja bi odustao. Međutim, ja još jednom pozivam predsjedavajućeg zaista da vodite ovu sjednicu u skladu sa poslovnikom, u skladu sa zakonom. I onako kako treba. Molim vas da izbjegnemo sve. Rifete, prijatelji, ne smetaš me, Boga mi ne smetaš. Međutim, smeta mi ako 10 vijećnika koji su napustili ideju Stranke demokratske akcije sjedi u našim klupama. To mi smeta. Izvolite gospodo, pređite u zadnja mjesta, zauzmite svoje mjesta. Nazad i odmah ćemo imati finije relacije. Oko naziva kluba, vi samo u skladu sa zakonom nazovite svoj klub i ja to cijenim. Dobro, zahvaljujem. Evo gospodin Prošić. Gospodine predsjedavajući, ti moraš čuvati dignitet ovoga vijeća. I jedino ispravno što moraš napraviti je da ovo vijeće ne može nastaviti s radom, nego sazvati novu sjednicu. Što Alica kroz toliko godina nije to mogao zapamati u skupština, ja stvarno mi je žao, u skupštinama konstantno, ti si trebao odmah izvršiti prebrojavanje, ne davati pauzu poslije toga izvršiti prozivku glasanja. I da bi odluke bile pravosnažne, da ne bi poništio i neko napisao gore slavu na upit o zakonu, to je znači odluka, jedino ispravno ja ti tvrdim da pauzu dadneš. Druga stvar što moram da kažem, gospodine predsjedavajući, za dalje rad od oktobra u ovome vijeću se mora znati većina. Koja je to stabilna većina? Koja je to stabilna većina što će predstavljati ovaj narod? Ako je to što se nagovještava, ja se onda zgražam. Vjerujte da se zgražam šta se je desilo u Cazinu, to je bruka i sramota. Druga stvar, gospodine predsjedavajući, ja sam bio u toj poziciji što si ti. Kada sam 95. napustio SDA, bio sam predsjedavajući vijeća, došao sam, sazvao sam sjednicu i ponudio svoju poziciju na glasanje. Ti vijećnici isti koji sam ovdje dali su mi povjerenje dalje i tebi ako daju ovi vijećnici povjerenje dalje, ti moraš nastaviti sa radom. Ovdje se igra oko demokratije. Ako nećemo demokratiju, gospodo, onda ja ću ovo nazvati onako našim riječom. Ovo je onda otimačina, ne demokratija. Što je žalosno za Cazin. Zahvaljujem.